vezana za sjednicu Gradske skupštine, ali je vezana i za Gradsku skupštinu. A to je, danas je dan borbe protiv ili prevencije vršnjačkog nasilja. Dan ružičastih majci koji je naš Hrvatski sabor proglasio 2017. godine danom borbe protiv vršnjačkog nasilja. I danas nose roze kombinacije, tako sam ja danas u rozoj košulji, kako bi evocirali tog mladog dečka iz Kanade koji je 2007. godine u znak potpore svoje majci koja je bolovala od raka obukao rozu majicu i otišao u školu. U školi je bio izvrgnut po priču maltretiranju, netoleranciji i vrijeđanju, a što je prozločilo da njegovi prijatelji sljedeći dan dođu u tim rozim majicama. Nakon toga se stvar proširila i jednostavno potpora je međunarodni dan gdje se svi skupa zajedno hoćemo boriti i prevenirati vršnjačko nasilje. Mi u Gradskoj skupštini, zašto je to vezano iz nas, imamo nagradu nasilje i mutnost. Lukarici, koji je također mladi čovjek stradao od vršnjačkog nasilja. I samo da podsjetim da je 1.3. otvoren postupak kandidiranja novog člana za ovogodišnju nagradu. To je na našem web sajtu Skupštine se može vidjeti i da traje do 29.4. A onda, kao što znamo, 16.11. je dakle, dan tolerancije, kada se ta nagrada dodjeljuje kroz spomenik na ovog djeca. Što se tiče sada same sjednice, koja je pred nama dakle, sutra, imamo trenutno 26 točaka dnevnog reda, a imamo u najavi i neke točke koje će doći po hitnom postupku, koje još nisu došle. Naravno, svi znate o čemu se radi, s obzirom da je bila javna rasprava, nije mogla doći ta točka prije zbog tih rokova, dakle to je odluka o otpadu, kao i odluka o privremenom odlaganju građevinskog otpada. Očekujemo da će konačno krenuti obnova u Gradu Zagrebu, ishodno tome da će se povećati količina građevinskog otpada koji će se onda morati negdje zbrinuti. Dakle, te dvije točke dolaze. Imamo jednu točku koju će predložiti SDP po hitnom postupku, a to je točka kojom će se tražiti gradonačelnika izmjena i dopuna, odnosno priprema izmjena i dopune plana gospodarenja otpadom. Dakle, SDP se zalaže za jedan cjeloviti plan gospodarenja otpadom koji će biti moderan, jer ovo što sada imamo već je vrijeme nagrizlo i više ne odgovara potrebama Grada Zagreba i njegovih građana. Još jedna točka koja je došla po hitnom postupku, ona je već tu i na našem website se može vidjeti, je točka o smjeni jednog potpredsjednika Gradske skupštine i prijedlogu imenovanja novog potpredsjednika Gradske skupštine, tako da će se i ta točka zateći na dnevnom redu. Osim ovih točaka koje sam spomenuo, imamo niz također značajnih točaka. Jedna od njih je i da se stavi van snage ona odluka o promjeni načina isplate novčane naknade za roditelje i odgojitelje, a imamo i točke koje predlaže klub zastupnika SDP-a koje traži da se, evo sada kako je i nova žičara danas će krenuti u rad i sutra biti otvoreno za građane, da se počne osmišljati i novi rekreativni, sportski i ini sadržaj na Medvednici kako bi se ona mogla u punom smislu onda svojim građanima pokazati kao jedno mjesto gdje mogu provoditi slobodno vrijeme na najbolji mogući način. Klub zastupnika SDP-a predložio je, dakle, i on predložit će i onu točku gdje sam rekao o planu gospodarenja otpadom, a i točku koju će zadužiti gradonačelnika da nas izvijesti o trenutnom načinu korištenja sportskih objekata od strane invalida, osoba sa invaliditetom u Gradu Zagrebu i načinima kako se to može popraviti, s obzirom da dobijemo informacije da oni nisu baš u mogućnosti na način kako bi trebali koristiti sportske objekte u Gradu Zagrebu. Imamo i drugi točak, uključujući neke koje su jako važne za roditelje sa djecom, tako projekt Sovica koja se financira i europskim novcima, kroz koje ćemo produžiti u 5 vrtića trajanje dnevnog boravka, tako da djeca mogu ostati do 21 sat, a onda će se u sljedećih 9 također uvesti neki novi programi u tom kontekstu. Idemo i na dugoročno zaduživanje holdinga i izgradnje škole Nove Dubravi, dakle 12. gimnazije i druge točke koje ste i sami možda mogli već vidjeti na website-u.